Objasnit ću vam sad u 2 minute kako bez problema možete naučiti njemački jezik. A za one nestrpljive, nauču vas kako u prvih par mjeseci bez poznanja njemačkog jezika možete živjeti u Njemačkoj. Svi znamo da je najveći izazov nas stranaca koji dođemo u Njemačku kako savladati njemački jezik. Vjerujte mi, ja sam isto imao problema. Kad sam prvi put došao u Njemačku, nisam uopće poznao njemački jezik i onda vjerujem da će svi ostali koji su došli u Njemačku znati ovaj strah. Prvo pismo koje vam dođe na adresu. Znojite se, ne znate šta piše u tom pismu, je li kazna, je li osiguravajuća kuća, je li možda razgovor za posao. Znači stvarno ništa nije jasno, a trebate nekako naučiti kako da to pismo pročitate. Prvi par mjeseci, znači sad bez šale, stvarno skupljao sam ta pisma, ali nisam znao uopće, jednostavno sam se bojao otvoriti da saznam šta se u njima nalazi. Jednostavno sam iskupljao sa strane dok nisam skupio hrabrost i odlučio a idem sad ta pisma pročitati ako ne znam njemački. Primijetio sam isto tako, budući da je moj blog sada već 2 godine postoji i da imam jako puno upita ljudi koji me traže pomoć pri ispunjavanju određenih ugovora ili nekih obrazaca od 1 i 2 stranice. Postoji vam rješenje i ako ne znate njemački jezik, to vam se zove Google prevoditelj. I sad ja znam da će vama smiješno izgledati zašto ja sad pričam na Google prevoditelji i kako vam objašnjavam kako se Google prevoditelj služi, a stvarno puno ljudi ne zna, pa samo ćemo proći osnovu u 1 minutu. Prva stvar koju možete koristiti sa Google prevoditeljom, ako idete na Google i čitate određeni tekst, preko Google prevoditelja možete automatski zapravo na Google pretraživaču možete automatski prevesti tekst tako da znate o čemu je riječ. Druga stvar, kad vam dođe to pismo ili kad neki obrazac trebate prevesti, ne morate sad to upisivati, nego jednostavno preko Google prevoditelja možete skenirati, sad ću vam pokazati kako to izgleda. Dakle, otićemo u prevoditelj i sad ja želim zapravo snimiti pismo ili bilo što drugo. Ja ću ovdje uzeti kompjuter i sad ovdje kliknem skeniraj i gledajte sad ovdje Phone Vorschriften bei einer Kündigung. Znači stavio sam ovdje određene stvari u vezi otkaza u Njemačkoj. Slikate sliku i onda jednostavno označite onaj dio koji vam treba prevesti. I ovdje vam automatski piše, znači formalni zahtjev za raskid mora biti u pisanom obliku, mora biti opravljen vlastoručnim potpisom i to je jednostavno to, znači možete tako skenirati bilo koje pismo, možete skenirati bilo što vas zanima, automatski će vam se prevesti na vaš jezik. Druga stvar koju možete napraviti je jednostavno odete na Google Chrome, znači ovdje sam došao na Google Chrome i na Deutsche Welle i tu imam sad jedan tekst na njemačkom jeziku, jednostavno označim ovaj dio koji nas zanima i kliknemo prevedi. Evo, vidite, znači imate automatski prijevod, tako da dok ne znate njemački možete se služiti Google prevoditeljem, jako je jednostavan, jako je dobro. Isto tako, na primjer, mogu vam pokazati još jedan treći primjer ako želite razgovarati s nekim a ne znate njemački. Dakle, evo nam primjer, ako ne znamo razgovarati njemački a s nekim trebamo pričati, jednostavno uzmete Google prevoditelj i kliknete vamo na mikrofon i kažete: dobar dan, danas sam odlučio slušati YouTube kanal stranice Projekt Njemačka. Tako, guten Tag, heute habe ich mich entschieden, das YouTube-Kanal der Projekt Deutschland anzuhören. Znači, automatski vam se sve prevodi tako da nećete imati problema. A sad kad smo riješili ove prve stvari, znači kad dođete u Njemačku i ne znate jezik, vrijeme da se uputimo na učenje njemačkog jezika. Imate par načina za učenje njemačkog jezika. Prvi su znači fizički tečajevi, drugi su online tečajevi i treći su ovi najdraži našim ljudima, zato što vole reći da su tako naučili kao preko svakodnevnog govora. Gledajte ovako, svakodnevni govor je super. Naučiti na poslu se može, ali nećete naučiti gramatički ispravno. Jednostavno ćete uvijek biti stranac koji ne zna pravilno govoriti. Vjerujte mi, ja sam isto probao prvih par mjeseci dok sam radio u pošti na početku učiti kao njemački na poslu, ali ne možete naučiti njemački na poslu. Znači treba vam određena struktura. Zato je bitno strukturirano pristupiti učenju njemačkog jezika kao i učenju bilo kojeg drugog jezika preko određenih tečajeva. Od broja 1 imate Volkshochschule, znači to su ta pučka otvorena učilišta koja vam nude tečajeve jutarnjim, popodnevnim i večernjim terminima, ovisi o tome kako će vam se svidjeti. Imate isto tako određene institute, znači znaju svi ljudi koji su iz NEU, da Goethe, OSD i TELC, znači to su 3 glavna instituta na koje trebate otići položiti njemački jezik da bi došli u Njemačku. Znači preko instituta možete ući preko Volkshochschule ili preko različitih online tečajeva.
Na primjer, na mojoj stranici možete uzeti besplatan tečaj za apsolutne početnike, tu riješite besplatan tečaj, a onda nastavljate dalje sa plaćanjem za druge tečajeve ili ako hoćete nastaviti sa profesorom koji se nalazi na mojoj stranici, isto tako možete. Isto tako mogu vam dati jednu preporuku, na primjer, meni je jako puno pomogla Nanas Deutsch kurs. Ja sam na primjer preko njega naučio perfektno pričati na najvišoj razini njemačkog jezika. To je za mene stvarno bilo super jer nakon toga sam mogao doći na razne sastanke sa raznim njemačkim poslodavcima i sa njima dogovarati svakakve ideje i planove. Druga stvar koju možete isto koristiti, to imate besplatne online stranice kao što su Babbel, kao što je Duolingo ili Deutsche Welle Learn German. Na primjer, preko Deutsche Welle Learn German sam ja zapravo krenuo ozbiljnije učiti njemački jezik. To je besplatna aplikacija koja služi engleski na njemački, znači preduvjet je da znate engleski i na osnovu toga, znači ja sam u mobitelu imao taj online tečaj koji sam u bilo koje doba dana mogao učiti. Meni je iskreno jako puno pomogao, ali znate kako se kaže, osoba kad nešto ne plati neće baš biti toliko fokusirana na to. Tako da sam ja nakon tog Deutsche Welle Learn Germana još našao privatnu profesoricu njemačkog koja će mi ispraviti gramatiku, a onda nakon toga još otišao na taj Nanas Deutsch kurs da usavršim skroz njemački, da se mogu sigurno razgovarati sa njemačkim poslodavcima i na primjer mogu čitati sad knjige na njemački, mogu slušati muziku na njemački, filmove na njemački, gledati, baš jako sam zadovoljan. Isto tako ima još jedan mali savjet za vas sve. Deutsche Welle na primjer vam nudi slušanje vijesti na njihovoj stranici, znači Deutsche Welle, slušanje vijesti, ali ne normalnom brzinom nego malo sporije, tako da osobe koje treba naučiti njemački, svi mi želimo da se malo sporije priča sa nama kad ne možemo povatati sve, tako da na Deutsche Welle možete to isto naučiti. Gledajte, postoje dva primjera gdje je njemački neophodan. Na primjer, za spajanje porodice svi znamo da je osnovna razina njemačkog jezika potrebna, tako da svaki supružnik bi trebao otići i poslušati barem te osnovni tečaj njemačkog jezika, da se zna predstaviti, da zna reći koji je dan, pada li kiša ili ostale stvari. Druga stvar, to znaju svi zdravstveni djelatnici, znači poznavanje njemačkog jezika u reguliranim profesijama je jako bitno, ali bez toga ne možete nostrificirati diplomu, znači da vam se diploma prizna po njemačkim standardima. Tako da svi medicinari znaju da bi dobili Urkunde, znači potvrdu o nostrificiranoj diplomi u Njemačkoj, trebaju poznavati njemački na razini B2. A kad sam rekao šta je neophodno, svi ćemo se složiti da nije tu samo bitno je njemački neophodan u tim djelatnostima ili za te stvari. Njemački je stvarno ljudi neophodan. Bez njemačkog možete imati dobar život, možete se družiti sa našim ljudima, možete imati koliko toliko dobru plaću, ali gledajte, ako su već ljudi došli u Njemačku, znači mi ako smo već došli u Njemačku, pod broj 1 trebali bi se znati integrirati preko jezika, a pod broj 2 zbog toga što smo se integrirali preko jezika, vjerujte mi, puno će lakše doći do toga da dobijemo bolje poslove i da imamo puno više mogućnosti u Njemačkoj. Ja kad pretražujem, na primjer, pretraživače za poslove u Njemačkoj, ima jako puno poslova za koje znam da su ljudi kvalificirani koji dolaze s naših područja, ali jednostavno ne znaju njemački. Znači ljudi, čim naučite njemački jezik, otvorit će vam se 95% više pozicija na poslu od onih koje sada radite. Em ćete moći iskoristiti svoj puni potencijal, em ćete moći napuniti svoj novčanik. Isto tako, Volkshochschule i ostale škole daju mogućnost integracijskog kursa gdje nećete samo učiti njemački jezik, nego ćete učiti o njemačkoj kulturi. To je otprilike nekih 660 sati, ovisno jeste li uzeli redovni ili napredni tečaj, tako da bi to isto bila jedna od dobrih opcija. Ako mene pitate, moji subscriberi znaju da što se mene tiče, ja sam jako pragmatičan učenja njemačkog jezika. Ako smatrate da možete, ajmo reći, rutinski ići svako jutro ili svako popodne ili svaku večer na termine, onda bi sigurno bilo dobro otići fizički i odraditi taj tečaj. A ako mislite da vam treba fleksibilnosti u učenju jezika, onda bi vam svakako preporučio online tečajeve njemačkog jezika. Svi vi koji ste naučili njemački na poslu, molim vas, otiđite i naučite gramatiku. Znači, strukturirano i organizirano učite njemački jezik, jer ćete samo tako doći do uspjeha, možete napuniti svoj novčanik u Njemačkoj i puno će vam lakše biti se integrirati u njemačko društvo. Kraju krajeva, kad znate njemački jezik, a vi ste stranac, vjerujte mi, puno će vas više ljudi ovdje cijeniti, nego kad ste došli tu i nakon 10 godina ne znate spojiti 5 rečenica. Da ne bi ispalo sad da ja vas napadam, ja samo govorim vama za vaše najbolje dobro i na kraju krajeva na mom kanalu ima toliko puno tekstova, toliko puno videa koje sam napravio za vaše dobro, tako da ih slobodno možete pogledati ako vas to zanima.